cijeli sati dan, danas je magla i poslije ručka umjesto da idem hodat, odmaram se i stiže poruka. Javlja mi se pratiteljica Gordana, piše iz UK-a i ima pitanje i zato hvala na gledanju ovog vloga. Morala sam izaći van da snimim vlog sad kad mi je odmah u glavi. Uglavnom, pita me Gordana da kažem koji sat nosim i je li mi koristan. Glavni glumac, glavna uloga u mom današnjem vlogu je sat, već to možeš pretpostaviti. Priča o mom pametnom satu počinje 2019. godine. Imala sam 60 godina i čvrsto odlučila krenuti u promjenu. Zapela sam na prvom koraku, kad sam shvatila da doma nemam ni vagu, da ne znam koliko imam kila, da praktički ne znam ništa o funkcioniranju svog tijela jer ne pratim ništa. Nakon što sam kupila vagu i šokirala sam kad sam vidjela kilažu, znala sam da je sljedeći korak kupnja pametnog sata. U to vrijeme baš je bilo na tržištu jako mnogo satova, pa sam se išla malo udubiti koji bi ja mogla uzeti. I izbor je, kako imam i iPhone i Mac, izbor je pao na iWatch. U to vrijeme tek je došao iWatch 4, dakle praktički prva generacija pametnih satova koji su pratili jako mnogo performansi. U tom razdoblju pametni sat mi je tako mnogo značio. Počela sam mjeriti korake, počela sam mjeriti potrošnju kalorija. Tu su bili i otkucaji srca, jako važno. A ono što se tek kasnije pokazalo još važnije, usudila bi se reći, bilo je praćenje spavanja, ali ono elementarno na nekakvoj osnovnoj razini, ne dubinsko. Nije mi dugo trebalo da se naviknem da imam sve te zanimljive stvari koje su mi omogućavale da pratim napredak svoje promjene. Treba mi govoriti da mi je sat bio stalno na ruci, da bez sata nisam išla nikuda, da bez sata nisam ni spavala, a kako je mogao ići pod vodu i tuširala sam se i plivala sam sa satom. Uglavnom, sat je postao dio mene, to ko da je zaljepljen za kožu. Evo, ispričat ću sad jednu kratku crticu iz 2021. godine. Išla sam na Tibet, veliko moje putovanje u Lasu i išla sam na prvi bazni kamp Mont Everesta, dakle na preko 5000 metara nadmorske visine. I kad sam došla na 5250, napravim 2-3 koraka onako jako sporo, međutim osjetim da više ne mogu, jednostavno ne mogu napraviti sljedeći korak. Pogledam puls, a puls 150, a ja hodam puževim korakom. A 150 je neka granica nakon koje u mojim godinama treba stati odmorit se. Sjednem minutu, padne puls na 130, baš je jako pao i krenem dalje. Međutim, nakon 2-3 koraka opet je na 150 i znam da moram stati. Nisam osjećala baš taj pritisak tog rijetkog zraka, ali sam osjetila u kretanju da se krećem usporeno, da mi tijelo kaže Vitica, stop, stani. Kako su dolazile nove verzije, tako sam ja naravno opremala se sve boljim i boljim satovima. Jako važnu ulogu sat mi je imao u trenutku kad sam shvatila da osim kilaže moram dovesti u red i svoje spavanje. Niti sam znala koliko spavam, niti sam znala u koliko sati idem redovito, ni kad se budim. Nisam znala ništa ni o dubokom snu, ni o plitkom snu, o REM fazi, ali ništa. Međutim, moj sat je sve to znao. Nema nikakve sumnje da mi je bio važna podrška u svim tim promjenama koje sam uvela i koje su me dovele do toga da budem, recimo to tako, najbolja verzija sebe u ovim godinama. A onda je došla prošla jesen i krenuli su moji problemi sa zdravljem. I tu je sat odigrao ključnu ulogu. Kada nisam znala objasniti liječniku od kad imam povišenu temperaturu, sjetim se moj sat to mjeri i pogledam i ustanovim da je temperatura krenula mnogo ranije nego što sam ja uopće shvatila da imam problem.
Usporedno s temperaturom vidan je i porast pulsa, odnosno da mi je puls odjedanput koji je bio između 60 i 65, odjedanput stalno bio preko 80 pa i do 90. Upravo zahvaljujući pametnom satu shvatila sam kad je krenuo moj problem i koliko dugo zapravo to nešto, bolest, tinja u meni. Da se vratim još natrag. Koliko mi je samo pametni sat bio koristan kod vježbanja. Te sam znala koliko sam kalorija potrošila, koliko sam vježbica napravila, koliko puta, koliko vremena sam vježbala. Mislim, pametan je do bola, nemam riječi, sve zna o meni i pomaže mi u cijelom procesu. I sada dolazimo do točke preokreta. Već sam snimila u nekom blogu i rekla kako sam došla u Hrvatsku i shvatila da mi sat ne puni. Prvo me ulovila panika. Isuse Bože, pa kako ću ja sad kad mi sat ne puni, nemam sata. Joj, meni što ću? Onda sam rekla, čekaj Vitica, je li to neki znak? Dobro, pomislila sam to. Da, jel baš moram sve znati? Je li to sad nužno u ovom trenutku kad zaista borim se da udahnem uopće zraka? Nakon nekog update-a sat je proradio i prestala sam misliti o tome. Moram reći još jednu karakteristiku mog sata koja mi je baš puno značila, a mom Ivici je od presude važnosti. Naime, kad ne znaš di si stavila mobitel, a moj Ivica nikad ne zna gdje je, ja sve više ne znam, lijepo samo stisneš tipku na satu i mobitel zazvoni. Dakle, tvoj sat traži mobitel. Isto možeš napraviti da traži tvoje ključeve. Uglavnom, produžena je ruka tvog zaboravljivog mozga. I tako, krenem se ja oporavljati i odem na kavu sa svojom prijateljicom Anjom. Ona je isto imala nekakvih zdravstvenih problema tijekom ove zime. Mi smo obje velike hodačice i stalno koliko si danas koraka napravila, koliko si ti napravila, 20.000, koliki ti je prosjek, to su nam neki oni razgovori mali. Kad smo krenule hodati u tim malo zrelijim godinama, onda nam je to jako zabavno vidjeti koliko koja hoda. Često i zajedno hodamo. Kako je i ona bila bolesna i ja sam bila bolesna i veli meni Anja, čuj, kad ja pogledam svoj mobitel i vidim taj užasno mali prosjek koraka, potpuno padnem u bed, totalni u stresu sam, užasno, pa kad ću opet početi hodati. Mislim si ja isto. Meni je isto malo teško pogledati. Prošle godine sam imala prosjek sam imala preko 18.000 koraka, a ove godine ne mogu skupiti 1.000, pogotovo one dane kad sam baš bila jako loša. Katastrofa! I shvatim, Vitica, nije li ti to pritisak? Isto tako, zvoni mobitel i kaže trebaš vježbati, a ja još uvijek ne smijem vježbati. Ne vježbam, onda dolazi novi stres. U nekim razdobljima ove zime imala sam problem sa spavanjem. Svaku noć sam se budila, često sam se budila i probudim se ujutro i onda pogledam rezultat spavanja. Bolje da ga ne vidim. I odjedanput moj najdraži suputnik u krajmu postane mi teret. Nakon toga se dogodi još jedna zanimljiva stvar. Jedna pratiteljica mi napiše, Vita, daj, makni taj sat, to ti sigurno škodi zdravlju. Mislim, kako škodi zdravlju? Dobro, znam da mi radi pritisak, ali dobro, škodi mi zdravlju. I sada dolazimo do ključnog trenutka, kad stalno ti stižu znakovi, kad ti dolazi jedan za drugim znak, a ti ih slušaš, čuješ, ali ne poduzimaš ništa do trenutka kad dođe baš znak i veli, ajde više, skini taj sat. Prošle jeseni, naime, umrla je moja draga svekrva. Ivičina mama u dobi od 99 godina. I sada, kad smo došli i kad je došao Ivica iz Kine i svi zajedno, kad smo se cijela obitelj okupili, došao je trenutak
da one sitnice koje je ostavile za sobom, one stvari koje je ostavile, neke stvari je rekla kome što da ostane, a neke su eto bile ko želi uzeti, da imamo te male uspomene na našu dragu nonu. I ja sam dobila ručni sat koje je pak nona naslijedila od tete, od mog svekra. Dakle, to je došlo još prije do none, neko drugi je imao taj stari sat i sada je taj sat došao k meni. Uzmem ja sat, drago mi je da sam dobila sat, međutim, mislim si, to sasvim sigurno ne radi taj sat. Ima remen koji je već dosta pohaban, to staklo, plastika zapravo je već oštećeno, ali šta sad čeka, kako se to uopće navijalo? Mislim, ovi novi satovi, moraš ga stalno puniti, imaš s tim brigu, ali navit sat, to smo već svi zaboravili. I navijem ja taj sat, kad sat radi. I mislim si ja, sad Vitica, ako ti ovo nije dovoljno jak znak da ovaj sat koji si dobila od svoje svekrve, koju si toliko voljela i koja tebe toliko voljela, ako ti to nije znak da skineš ovaj sat kod imaš i počneš nositi taj sat, pa šta ti onda treba pasti i ono drvo na glavu da dođeš k sebi. Sad kreće putešestvija. Kako je bio malo oštećena ona plastikica gore, ja krenem tražiti urara, ko će mi to promijeniti. Ali ljudi moji, naći urara u današnje vrijeme, pa to vam je praktički nemoguća misija. Ili su zatvoreni, ili da kako nemaju za te prastare satove te plastike. Nakon nevjerojatne potrebe nađem ja jednog urara koji ima tu plastiku. I prvo stavi jednu, tamo pukne. Mislim ja, Isuse, valjda ima još koju, pa neću valjda ostati bez toga. I on to meni promijeni. Ali remen za taj sat nema. Obišla sam još nekoliko mjesta gdje mi je karta pokazala da postoje urari i napokon sam našla i remen. I sada je moj satić od moje svekrve, ima novo to stakalce i ima novi remen. I postao je moj, stavila sam ga na ruku i sada ga stalno nosim. Prvi dan, nakon što sam stavila novi stari sat, što se događa? Izlazim iz kuće, hoću si upaliti opciju hodanja. Nema opcije hodanja. Nema mobitela, idem stisnuti da nađem mobitela, ali ovaj sat ne zove mobitel, ne traži ga, ne javlja gdje je mobitel. Ne, Vitica, koncentriraj se. Ujutro se probudim, mobitel ne pokazuje kako sam spavala. I što se sad događa? Kakav obrat se sad događa? Sad se događa da sjednem, umirim se i pitam se, Vitica, a kako si ti noćas spavala? Vitica, a kako si ti danas? Kakav ti je puls? Osjećaš da jače udara ili je normalan? Kako se osjećaš? Što da vam kažem? Počela sam, otkad nemam sata, više osluškivati sebe, jer odgovori na sva pitanja sada su u meni. Nemam sad ja neku potrebu više pratiti ništa. Znam kako se osjećam. I to je došlo neki takav jedan trenutak povratka sebi, da ja to jednostavno teško mogu opisati. Idemo dalje. Odjednom je prestao i pritisak toga da moram zatvoriti ove krugove, trebam zatvoriti ove krugove, kretanje, vježbanje, hodanje, da sve to skupa ne moram. Ne moram, jer ako ne zatvorim, onda ću imati osjećaj grižnje savjesti, zbog čega nisam zatvorila. Trebala sam, pa kako, pa prekidam niz. Nestalo je svega toga. Ja sam jako kompetitivna osoba, ja se stalno natječem, najviše se natječem sama sa sobom. Ovaj satić, evo ga, ovaj satić doveo me sad do toga da se više ne mogu natjecati sama sa sobom. Nema više potrebe.
Moram vam reći, jako sam sretna sa svojim novim satićem. Niti je skupocijen, niti je ima 5000 opcija, niti s njim mogu plaćati. Sa onim starim satom mogla sam plaćati u dućanu i kupovati stvari. Dakle, a mogla sam razgovarati telefonom, sve sam mogla sa satom. Ovaj sat nema ništa od toga, ali nedostaje li mi stari? Ne. Da se razumijemo. Sat mi je u svih tih 6,5 godina bio od neizmjerne koristi. Ali onda došao je trenutak da mi moj sat kaže: Vita, sve ti sad to možeš i bez mene. Buga trči stalno, daj Bugi sat, nek ona mjeri svoju kilometražu, nek mjeri svoj puls, nek vidi koliko je brza. Vita, ti više ne moraš znati jesi li brza ili spora. Samo pitaj sebe i tvoje će ti tijelo reći kakva si. Tvoje tijelo naime zna. Trebao je ovaj vlog prema planu biti o tome mogu li postići svoj cilj ili ne. Međutim, nije. Ovaj vlog je o satu, ali zapravo jest. Postigla sam svoj cilj, dovela sam u red sve ono što je bilo u kaosu, a kaos se generirao godinama. Postigla sam ga, svoj cilj i eto ga, sad sam tu, a kad sam prošla kroz taj cilj, počinje novi krug, počinje novi ciklus u kojem mi više nije potreban pametni sat. Da zaključim, je li treba imati pametni sat? Ako ulaziš u razdoblje u kojem želiš napraviti promjenu u svom životu, da, preporučujem ga, treba, potreban je, važan je, on je tu da bude tvoja podrška, da ti pomogne u cijelom tom procesu, da lakše dođeš do cilja. Volim li svoj mali stari satić? Volim. Razgovaram li sada više sa sobom? Razgovaram. Analiziram li više sebe? Analiziram. Jesam li bliža sebi sada? Jer ne tražim vanjsku validaciju, nego pitam sebe. Jesam. Ti, ako si još uvijek u nedoumici, onda se svakako predbilježi na moj besplatni webinar i vidimo se u subotu 21.3. u 11 sati. Samo požuri sa klikom zbog toga što primam samo prvih 100 na moj besplatni webinar i požuri. Ciljevi su u pitanju. Ciljevi su važna stvar u životu. I hvala na gledanju ovog vloga. Lajkajte, komentirajte, baš me zanima što ćete reći na to da imam stari sat i da nemam više onaj svoj veliki robustni Bluetooth, jako pametni sat. Da, ako znaš da će nekom ovaj vlog možda pomoći da riješi neke stvari sa sobom, svakako ga proslijedi. I na kraju, ako se još nisi pretplatila na moj vlog, pa što čekaš? Samo klikni subscribe i postani dio ove podržavajuće zajednice. Doviđenja iz mojih danas oblačnih, ali uvijek predivnih ustrina i vidimo se ponovno sljedeći put.